Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo funkcionalnu jednačinu. Dato je da je f od x plus 1 kroz x minus 1 jednako 2015x. Potrebno je da nađemo koliko je f od 2016. Prva stvar ovde koja se javlja, da kao argument ove funkcije x imamo ovaj komplikovani razlomak x plus 1 kroz x minus 1, a mi želimo da kao argument naše funkcije te f bude neko jednostavno slovo, recimo slovo t, pa ćemo da uvedemo smenu da je taj razlomak koji je argument jednak jednom slovu t i za početak ćemo da rešimo ovu jednakost po x, da vidimo čemu je jednako x, da izrazimo x iz toga. Prvo ću pomnožim celu jednačinu levu i desnu stranu s x minus 1, da bismo izgubili razlomak, dobija se x plus 1 jednako t što množi x minus 1, onda ćemo da pomnožimo t sa x minus 1, znači t puta x je tx, t puta minus 1 će biti minus tx. E sad, x-ove ćemo stavimo sa jedne strane jednakosti, a ove ostale članove sa druge strane jednakosti. Ovde nije bilo minus tx, nego samo minus t. Dakle, ovo minus t ću da prebacim sa leve strane i ovu jedinicu ću da sačuvam. Znači, ostaće sa leve strane 1 plus t da je jednako, sa desne imamo tx i ovo x ćemo da prebacimo sa desne strane i bit će da je minus x. Znači, ajde ovo 1 plus t moga pišem kao t plus 1, da je jednako, sad ćemo da izvučemo zajedničko ovde iz tx i x zajedničko x, u zagradi ostane t minus 1, podelimo celu jednačinu sa t minus 1, kako bismo dobili koliko x, dakle t plus 1 kroz t minus 1 će biti jednako x, drugim rečima x će biti jednako t plus 1 kroz t minus 1. Sad kad smo to dobili, možemo da se vratimo na ovu našu funkcionalnu jednačinu, znači f od x plus 1 kroz x minus 1 da je jednako 2015x. Drugim rečima, f od umesto celog ovog argumenta pisat ćemo t, pošto smo uveli takvu smenu, da je jednako 2015, umesto da pišemo x, pisat ćemo koliko je ovde x što smo izrazili preko t, dakle bit će t plus 1 kroz t minus 1. Nama je potrebno sada da vidimo po tekstu zadatka čemu je jednako f od 2016, znači mi ćemo umesto ovog argumenta t da pišemo 2016 i svuda gde se nalazi t, znači ovo t menjat ćemo sa 2016 i ovo gornje t ćemo menjati sa 2016. Dakle, f od 2016 će biti jednako 2015 puta, umesto ovog t gore pišemo 2016, znači bit će 2016 plus 1 gore, a 2016 minus 1 dole, odnosno f od 2016 će biti jednako 2015 puta 2016 plus 1 je 2017 kroz 2016 minus 1, to je 2015. Skratimo 2015 i 2015 sa 1, sa 2015 gore će ostati 1 dole 1 i dobijamo konačan rezultat da je f od 2016 jednako 2017. Dakle, zaokružujemo kao tačan odgovor rešenje pod C 2017. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.